Dakle, ako možete samo kratko prokomentirati, DORH je danas obavijestio da pokreće istragu oko osamljeničenja umrlih u domu u Splitu. Evo, vaša prva. Pa dakle, evo, ništa čudno, to je zapravo bilo i očekivano da će DORH podignuti istragu. To je slučaj na koji sam upozoravala još 2020. godine. Prije svega zašto je evo, COVID ušao u taj dom za starije, na kraju, evo, nažalost, 18 ljudi je moralo umrijeti radi, ja bih rekla, nepoštivanja procedura, nepoštivanja pravilnika koji su doneseni davno prije COVID-a, dakle ne samo pravilnika o COVID-u, već i drugih pravilnika unutar doma za starije. Upozoravala sam na to da je ravnatelj tog doma, gospodin Škaričić, dugogodišnji ili bivši gradonačelnik grada Omiša koji je eto našao svoje utočište nakon što je izgubio izbore u Omišu, njegova stranka ga je prigodno uhljebila jednostavno bez natječaja, bez odgovarajućih kvalifikacija na to radno mjesto. Dakle, upozoravala sam te 2020. godine, evo DORH-u je trebalo 2 godine da istraži, evo i dakle neke predistražne radnje su zaista urodile plodom i evo sad su dignuli istragu, pokrenuli istragu. Kratko, ako može još i komentar na činjenicu da HANFA istražuje mirovinske fondove, odnosno vrši poseban nadzor, po vama predana procedura ili politički? Pa to je bilo čudno, evo neki dan smo na Odboru za financije imali izvještaj svih mirovinskih fondova i moje pitanje upravo AZ fondu je bilo je li zašto su se povukli iz posla ili sa Fortenovom, dakle što je to bilo što njemački partneri unutar tog fonda znaju, a nitko drugi u Hrvatskoj ne zna. Dakle, imali su nekakve informacije zbog kojih su se povukli iz tog posla, a ja bih rekla da je sad vrlo čudno što HANFA istražuje upravo taj fond. Zašto ne istražuje ove ostale, je li, zašto, koja je bila namjera uopće kupovanja i preuzimanja Fortenove od strane mirovinskih fondova, ili bilo bi logično zapravo da istražuju cijeli taj posao i sve fondove, ne samo onaj koji se povukao. Ono izgleda kao da je bilo nekakvih političkih pritisaka, je li, na reakciju tih mirovinskih fondova, tako da je ova istraga zapravo vrlo čudna. Kad je reč o putinskoj Petrokemiji, čini se da turska grupacija konačno preuzima tu tvrtku, odnosno udio od 55%. Država je tu uložila prije 4 godine ogromne novce, više od 400 milijuna kuna, a na kraju nije iskoristila priliku kada se povlačila ta tvrtka sa burze da se isplati, da naplati naknadu. Po vama je li to dobar posao, ima li uopće nadzor za tu tvrtku koja već mjesecima ne proizvodi mineralno gorivo zbog skupe cijene plina, pitanje je kako će. Pa još jedan u nizu, ja bih rekla, promašaja države kad govorimo o nekakvim ulaganjima države, nekakvim planovima za revitalizaciju tvrtki koji su do tada bile ili poslovale pozitivno, ja bih rekla ništa čudno. Dakle, vlada, odnosno država nije očito dobar gospodar. Još samo kratko, evo za kraj, predsjednik Milanović najavio je da 18. neće biti u koloni sjećanja Vukovar, iće u Škabrnju gdje, kaže, nije bio 15 godina, vama nešto sporno u tome ili ne? Pa njegova odluka, na taj datum zaista je bilo tragičnih sudbina i u Škabrnji i u Vukovaru, evo njegova odluka, očito ne može biti na 2 mjesta u isto vrijeme, njegova odluka vidjet će biti. Hvala.